Prije svega moramo poštovati prirodu. Znači, imate veliki respekt prema prirodi. To je ono što smatram najvažnijim. Znači, živjeti s prirodom, ne koristiti nikakve pesticide, ne ugrožavati biljke paljenjem, ne znam, nija korova i tako dalje. Imati raznolik nasad, dakle, uz ovo voće koje sadimo, moramo imati, dakle, ne znam, živicu da nam se ježek može sakriti, moramo imati, ne znam, mačju meticu na koju pčelice vole doći i oprašiti. Tako da, evo, da bi to sve mogli imati, treba biti stvarno onako bioraznoliko. Od ukrasnog rastlinja do, ne znam, šljive koja raste, evo. Ovim riječima gospođa Helena opisuje svoj OPG na kojem vrijedno radi svakoga dana u godini. Proizvode raznozačinsko bilje, voće i proizvode od njih. Ekološku poljoprivredu sa svojom obitelji pretvorila je i uspješnu turističku priču, jednu od brojnih na području Like. Znači, imaš lokalno, koristi to što imaš i znaš da je friško, da je 100% domaće i to je to. Ono. A ako igdje ima, ima u Lici. I zato se u ovoj pizzeriji u kojoj hrle gosti iz cijele Hrvatske i šire koristi isključivo domaće brašno koje se melje na starinski način, kao i škripavac, pastrva, janjetina i sve ostale delicije jedinstvene za ovaj kraj. A uz veliki trud i predane nasljednike kuju se i ozbiljni planovi za budućnost. Imali smo poslovnih ponuda nekih da se proširimo u Zagreb, u Rijeku, u Zadar, stvarno dobrih i to, ali jednostavno u tom smjeru ne gledamo. Želimo ovu pizzeriju dignuti još više, znači možda ne sutra, ali preksutra ili ove godine, ali za par godina bit ćemo sigurno na onoj ljestvici top 50 najboljih pizzerija u Europi van Italije. To vam obećavam. Uz ovaj stav tako i mora biti. A kakva bi to bila Lika i u prošlosti i u budućnosti bez dobre rakije? OPG Ivan Vlajnić iz Perušića, Prvan selo. Bavimo se voćarstvom, proizvodnjom rakija i evo u zadnje vrijeme, zadnjih par godina i turizmom. Ideja obitelji Vlajnić je uz modernu tehnologiju iskoristiti tradicijske vještine i uz sva klimatska iskušenja opstati. Dakle, ekološki proizvod kupuje onaj tko zna i onaj tko ima novaca. Ali sve više kupuju ljudi koji znaju, pa makar manje dobrih proizvoda nego kupiti previše po robnim centrima i kupiti svašta. U Lici možda nema velikih robnih centara koji bi vas impresionirali, ali vam od ljepote prirode na svakom koraku zastaje dah. Prošle godine smo imali nekih 20.000 posjetitelja, počeli razmišljati održivo. Znači, to je jedna velika za nas brojka, s obzirom na to da smo mi imali park, te smo već krenuli s rasterećivanjem same špilje Samograd, jer znamo da sve špilje imaju održivi kapacitet, znači ne mogu tu ići stotine tisuća ljudi, moramo doći do jedne određene granice, te smo odlučili već sada da ne idemo u masovnost, već da budemo mali, a ako treba da dižemo i cijene ulaznica, da to bude, ajmo reći, nekako unaprijed rezerviranje za posjet samome parku. Krenuli smo otvarati druge zone u parku, recimo paintball na rijeci Lici, streličarstvo, ubacivati koje kakve sadržaje za djecu, a sve samim ciljem da rasteretimo samu špilju te poučne staze. Ova misao svima nama trebala bi biti prioritet kako bi našu Hrvatsku ovako lijepom i posebnom sačuvali za one koji tek dolaze.